Ovako, ja sam pokušao, ne pokušao, nego još jučer, a pogotovo tijekom jutra sam razgovarao sa ravnateljem KBC-a Sestre Milosrdnice, u kojem sklopu je klinika za tumore. Oni imaju jednu više desetljećnu praksu. Da sve takve nalaze, dijagnostičke obrade, magneta, punkcije, ne dostavljaju pacijentima na šalter. To je ona informacija kojom ja raspolažem, a onda ćemo kasnije komentirati neke druge elemente. Što je vrlo dobro, jer ne bi bilo u redu da neko na šalteru sazna svoju sudbinu iz nekog nalaza. Znači, njihova više desetljećna praksa je da se takvi nalazi podižu u ordinaciji specijaliste koji je zadužen za tu pacijenticu. Ja pozdravljam tu praksu, iako u kontekstu stavljanja pacijenata u fokus moramo i to unaprijediti, jer danas u vrijeme informatizacije postoji mogućnosti, na tome radimo. Znate i sami da smo se hvalili recentno da je uspostavljen sustav e-kartona. Dakle, vrlo brzo će svi ti nalazi, bez obzira da li postoji uputnica ili ne postoji uputnica za pretragu, biti dostavljeni u elektronski karton pacijenta. To je budućnost i to je to što u reformi govorimo da trebamo staviti pacijenta u fokus. Dakle, po mojoj informaciji, pacijentica je dobila informaciju da se mora javiti nadležnom specijalistu. Nije dobila termin zato jer liste čekanja, kako mi to ravnatelj govori, nema. Znači, mogla je doći svom specijalisti i dobiti taj nalaz. Ne znam što se u međuvremenu desilo. Ono što znam da je klinička bolnica Sestre Milosrdnice odgovorila još u 12. mjesecu određenim dopisom pacijentici, stoga čitam jutros, Beroš šuti. Beroš ne šuti, odnosno ne zdravstveni, ne Beroš, nego zdravstveni sustav kao takav. Dakle, Vinogradska bolnica je odgovorila pismeno pacijentici. Nadalje, s obzirom na činjenicu da takve i druge stvari dolaze na dnevnoj bazi u ministarstvo, zdravstvena inspekcija je već postupala u kliničkoj bolnici Sestre Milosrdnice, nalaz je u izradi, a isto tako s obzirom da se gospođa žalila i na KBC Rebro, Zagreb, dakle, zdravstvena inspekcija će otići kod njih. Od jednog i drugog ravnatelja zatražio sam izvješća, ali već vidim da su oni uputili i medijska priopćenja i jedan i drugi, tako da iz tih priopćenja možete kompilirati stvari. Jesu, ali dakle, gospođa kaže da je ona obavijestila ministarstvo i vas u 12. mjesecu u tom slučaju da je ona sama tada tražila inspekciju. Zašto tada njoj nije bilo odgovoreno? Postupanje je u tijeku. Zatražila je u međuvremenu, ne znam točno kom, ali 8.12. ne sad. Dakle, u međuvremenu, ne jučer, niti prekjučer, nego u prošlom vremenu, dakle pred 2-3 tjedna, saznajte mi točno kada. Odgovoreno je drugi dan. Da. Ne, drugi dan je odgovoreno, ok. Ali kad je bila inspekcija? Ne, uglavnom pred nekoliko tjedana inspekcija bila i postupanje u tijeku.